Danas se nalazimo u Otošcu, tu se održava prvi susret povijesnih vozila. S nama je gospodin Sergio iz Opatije i on je sa jednim jako rijetkim autom, pa bih ja zamolio evo gospodina Sergio da nešto kaže o njemu, o nekoj povijesti tog auta. Gospodine Sergio, samo ću. Hvala vam lijepo što ste došli i što snimate. Auto je GBA Falcon, 81. godište, jedini u Hrvatskoj. Fordov motor, specifičan auto koji ima 2000 kubika, auto je kompletno renoviran. Ja sam u klubu Oldtimer Liburnia Classic klub iz Opatije. Auto je zašto specifičan? Ti automobili su imali prije drvenu šasiju, sada imaju metalnu. Ovaj auto ima metalnu šasiju i kompletno je renoviran i ima 100 konja, 2000 kubika, tako da nije to mala igračka. A što je interesantno, rekli ste prva boja na njemu? To je prva boja, ja sam obnovio motor, obnovio sam kočnice, sve drugo je original. Koliko je nov koštao takav auto? Pa takav auto košta, pošto je to familija Morgan, oko 35-40, novi Morgan košta oko 50-60 tisuća. Zašto taj auto se zove GBA? To su prva slova tri inženjera koji su napustili Morgan i napravili tu firmu. I napravljeno u svijetu samo 500 komada. Jedan je u mom vlasništvu u Hrvatskoj. Jedan jedini u Hrvatskoj. A recite mi sad, znači sve se interesira kroz cijenu, pa koliko bi bila cijena sad, recimo, kad bi neki ozbiljan kupac naišao za... Ozbiljan kupac bi bio, ajde, budemo sa popustom 30 tisuća, 35, 40, 30... Znači, između 30 i 40 tisuća eura. Je, točno. Znači, jako, jako vrijedan auto. Je, vrijedan auto. A recite mi, imate nešto u vidu, znači, zamjenu neku ili nešto novo? Pa, može i to, iako ja imam, ja sam pobornik MG-a, imam dva MG-a, 59. MG-a i 66. MG-B, tako da tražim 50. MG-TD. Znači još starije? Momentalno je samo jedan auto ovdje u Otošcu, momentalno iz Zagreba došao na tom skupu. A recite mi, kad se vozite autocestom, kako reagiraju drugi vozači na ovakav auto? To je bilo interesantno jutros, jer je bilo magla, i bilo je interesantno gledati kako ljudi mašu. A ja sam bio na autoputu. Znači atrakcija? Atrakcija. A mislim da će danas biti ovdje atrakcija, znači, jel? Nadam se, nadam se. Ništa, hvala vam, pa evo, potražit ćemo još interesantni sugovornika koji će vam predstaviti svoje aute. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Evo, sad snimamo. Tu ćemo. Dođi tu. Dođi tu. Je. Ajde. Došao na red i glavni organizator ovoga skupa, Valentino Valjak. Jesam dobro rekao, jesam? Dobro ste rekao. Dobro. Valentino, kako je došlo do ovog skupa? Ko je inicijator toga? Kako je to se zahuktalo? Pa evo, do ovog skupa je došlo spontano. Prošlo ljeto sam mjesec i pol dana vozio po Istri sa Spačekom. Spustio sam se baš preko ovog brda, preko puta nas Prozorine. Došao sam u Otočac i tamo sam naletio na jednu veselu, urbanu, otočku ekipu i u komunikaciji sa njima, sa svojim životom gdje organiziram ove susrete oldtimera, vodim muzej automobila Ferdinand Budicki, došlo je do nekakvog onog razgovora da bi bilo lijepo da Otočac napravimo jedan takav susret, budući da Lika povijesno i nema oldtimer klub, nema takve susrete, a priroda je ovdje fantastična, Otočac je jako lijepo smješten, paše ljudima i sa mora, iz Istre, iz sjevernog dijela Hrvatske. I onda sam, evo, znači, sa Berislavom Kostelcom iz Otočca ušao u tu komunikaciju preko zime i mi smo na proljeće otišli kod gradonačelnika. Dobili smo zeleno svjetlo za ovaj susret, radili smo na tome marljivo jedno 10 mjeseci i danas uživamo plodove svoga rada i muke. Bravo. Recite mi, posjedujete više ovih starih vozila? S čim trenutno ste u svojem arsenalu u Otočcu? Posjedujem zato što sam shvatio da investiranje u određene modele oldtimera bolje nego investiranje u
RH. Tako da živim od tih nekih svojih priča i ovdje sam s Land Roverom i s jednim traksiona Vantom Citroenom iz 1955. Taj Citroen koliko vidim je dosta velika atrakcija ovdje među zanimljivijim autima. Pa je mislim najveća atrakcija je Oakland koji se vratio tu, ali traksiona Vant je jedan vrlo dizajnerski atraktivan automobil koji privlači pažnju. Tako da, i meni isto veliko zadovoljstvo, zato što više manje čuvam ga u garaži, nije to baš ono auto koji često vozim i ovo mi je sad onako jedna prava uživancija da se tu malo vozikam. Da se izveze i pokaže, a ovaj Land Rover, to je za neke avanture? Ovaj Land Rover je za svaki dan, da, ja u principu lagano gravitiram prema jednom oldtimer turizmu i onda mi treba jedan auto za Velebit i Dinaride. Tako da, naravno mora biti stari, ne može biti novi i tu je pala ta ljubav, jer kokolinac sam, kako se kaže, slinio na Camel Trophy, na te avanture, na te dečke koji su vozili te džipove, a sad sam tu i ja. Je li bilo neki veliki zapreka da se ovo održi? Pa ne, kao svaki prvi susret, tako i ovaj susret ima svoje porođene muke. Ali sve to nije nešto što bi trebalo utjecati. Kad dođete na susret gdje je 150 vozila, 300 ljudi, prekrasni sunčani dan, mislim da da su glavni uvjeti zadovoljeni, a naravno da uvijek može bolje i bolje će biti sljedeće godine. Prema svebem viđenom, ovo će izgleda prerasti u tradiciju. Pa ja se nadam, mislim da ovo je jedna vrlo ozbiljna priča, kad bi gledali vrijednost ovih automobila, ozbiljnost ovih ljudi, scene koja stvarno može doprinijeti jednoj kulturnoj, društvenoj i turističkoj ponudi grada Otočca. Definitivno nakon ovog prvog susreta fotografija, filmova koji internet društvenih mreža koje će obići, da će ovo zaintrigirati i veliki broj drugih ljudi, jer u Hrvatskoj ima preko 12-13 tisuća povijesnih vozila. Tako da na vodećim ljudima grada Otočca je da odluče žele li ovakvu manifestaciju ili ne. Mi smo sada entuzijazmom odradili, a sve dalje bit će nam drago ako ćemo moći nastaviti. Znači, Berislav Kostelac i Valentino Valjak stoje na raspolaganju. Stojimo na raspolaganju dok god možemo stajati na nogama, a za sad još možemo. Hvala puno. Danas na prvom susretu oldtimera u Otočcu s nama su Dario i Nina iz Slovenije. Znači, veliki avanturisti. Sad ću malo pitati, Dario, kako si saznao za ovaj skup i kako si došao tu? Jesi sam ili si s nekom ekipom i tako? I joined here via Facebook group, and then I joined with the Slovenian Land Rover community to just come here and enjoy the event with others. So. Koliko vas ima u klubu? Ne znam. Znači, jako veliki klub? Je veliki, ima 20 defendera, mislim da. Podršku vam daje vaša supruga Nina ili družbenica? Ne znam. Ne znate. It's my first time on such an event, so I don't know anything about it, how it looks like, how it happens, so it's my first time. Znači, Dario vas upoznaje sa ovim vrstom ljubiteljstva automobila? Yes, he was the one who bought Defender and brought it home and nobody knew why. I just bought it and said, let's go on a trip for a year and let's travel what we can. So we decided on the route, we decided we want to go to Iran. And then we went to Iran and in Turkey we decided, no, let's just prolong it and go to Turkmenistan, Uzbekistan and then to Kyrgyzstan. And the plan was actually to go to Mongolia, but COVID and coronavirus stopped us, so we needed to ship our Defender back from Kyrgyzstan. Znači, Kyrgyzstan je bio zadnja ruta do koje ste uspio se probiti? Kyrgyzstan je bio zadnja, tako. Bilo je... There was like 28,000 kilometers in eight months. U 8 mjeseci. Ja, tako. Da se spremate sad za neku drugu rutu, ovo je malo popustilo? Sad, now we have maybe plan to go to Budapest, Bamako next year, to Africa. So that's the plan for next year, let's hope. Dobro, super. Znači, opet idete sami ili u ekip nekoj? Ne, alone, now with a dog. So. A sad je pas obavezan dio opreme, jel?
Ništa, dobro se provedite ovdje i koliko vidim, ovo bi mogao biti lijep skup. Yeah, thank you. Thank you.